Gospodine Penava, evo, kreće se sa kupnjom državnih obveznica, točnije građani će moći kupovati, do 5000 eura dobit će kroz 2 godine 30 eura. Kako vi gledate ove državne obveznice koje će biti pušteno u promet? Državne obveznice su dobra stvar, državne obveznice su nešto na što bi svako ko voli svoju zemlju trebao pristati, međutim, teško i nemoguće u zemlji gdje preko 70% ljudi tvrdi da zemlja ide u pogrešnom smjeru, gdje svaki dan svjedočimo ovim aferama, gdje nema T od transparentnosti, evo nisam čuo ni aktualnog ministra ni premijera da su rekli s kojim ciljem se dižu te obveznice. Znači, ukoliko je tema izgradnja struje u nekom selu ili izgradnja nekakvog prometnog kraka, željeznice, mosta, ajmo u to. Međutim, u ovim uvjetima po kamati od 3%, odnosno povratu na obveznicu, u uvjetima ovakve inflacije, u uvjetima ovakve korupcije i kriminala, mislim da smo svi svjesni da je riječ o jednoj vrlo lošoj ideji, ideji gdje je zapravo ljudima koji završavaju svaki dan iza rešetaka i u aferama, povjeravati svoje novce. Mislim da smo tu grešku napravili prije 3 godine na izborima i da ne bi je preporučio hrvatskom narodu, jer ako to naprave, nemojte se čuditi onda što ćete ostati bez novaca i što se nalazimo zapravo svi skupa u ovoj situaciji. I iskoristit ću još samo trenutak i u kontekstu same teme tiskovne konferencije, ali na tragu vaših pitanja, osvijetiti još taj jedan trenutak, ne treba ga pustiti u zaborav. Hrvatska danas se, dakle, nalazi u takvoj situaciji, posjetit ću vas na slučaj ministrice Tramišak, dakle, aktualna ministrica iz ove vlade je osoba koja je pomislila tražiti politički azil u Briselu. Eto, to su pitanja na koje izvjesni AP i njegova ekipa treba odgovoriti, a svi mi znamo zapravo kakvi su odgovori, oni su poražavajući.